Dragi učenici, danas počinjemo sa novom nastavnom cjelinom koja se zove linearna jednadžba s jednom nepoznanicom. Danas ćete upoznati za koje to izraze kažemo da su linearne jednadžbe i naučit ćete što je rješenje jedne linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom. Prepisat ćete naslov i krenut ćemo sa prvim primjerom. Ja ću vam izdiktirati jedan zadatak, a vi uzmite olovku, papir, pišite i izračunavajte. Pa krenimo. Zamislite jedan broj. Ja ću taj broj označiti sa x jer ne znam što ste zamislili. Zatim mu dodajte broj 5. Rezultat koji dobijete pomnožite sa 2. Zatim od sveg toga oduzmite 4. Sada dobiveni rezultat podijelite sa 2. Oduzmite broj koji ste zamislili na početku, znači od ovog svega oduzmite broj koji ste zamislili na početku. Ja ne znam koji ste vi broj zamislili, pa ću ga ja označiti sa brojem sa znakom x. Ako ste dobro računali, trebali ste dobiti broj -3. Nadam se da ste dobili. Ja vam sada neću otkriti u čemu je čarolija ovoga, ali matematika je puna čarobnih stvari. Mi ćemo se zapravo danas baviti ovakvim izrazima. Vidite, ovakav jedan složen izraz u kojem postoji nešto što ne znam, a ja nisam znala koji ste vi broj zamislili, ja sam ga označila sa x koji se pojavio tu i on je predstavljao isti broj. Ovakvi izrazi se nazivaju linearne jednadžbe sa jednom nepoznanicom. Znači, ne moraju uvijek ti izrazi biti ovako komplicirani kao što je ovaj naš ovdje, ali to mogu biti izrazi kao što je recimo x plus 2 jednako 8 ili na primjer y plus 1 jednako 2y plus 7 ili na primjer 2a jednako 16. Svi ovakvi izrazi se nazivaju jednadžbama. Kod njih su ovako dva izraza s lijeve i desne strane povezani znakom jednakosti. Nepoznati brojevi označeni sa x, y ili bilo koje slovo abecede, oni označavaju nepoznanice. Sad, što je rješenje neke linearne jednadžbe? Rješenje linearne jednadžbe je broj koji uvršten u jednadžbu umjesto nepoznanice daje točnu jednakost. Pa evo, u drugom primjeru ćemo provjeriti je li neki broj rješenje jednadžbe. Kako zapravo, evo vidjeli ste u prošlom primjeru da kako nastanu linearne jednadžbe iz takvih nekakvih priča. Rješenje x u ovoj prvoj jednadžbi je bio broj koji ste vi zamislili. No ja recimo mogu zadati neki broj x plus 4 jednako je 10. Sad, ja mogu reći, odnosno pitati, je li broj 6 rješenje jednadžbe? Je li kada ja umjesto x-a pišem 6, je li ja dobijem rješenje jednadžbe? Što je rješenje jednadžbe? Pa kad je lijeva strana jednaka desnoj, odnosno kada broj uvršten umjesto x daje tu jednakost. Znači ja da sad provjerim, ja ću umjesto x pisati 6 plus 4 jednako je 10. I znači mi vidimo da je broj 6 rješenje ove jednadžbe. Recimo mogla bi pitati je li možda broj 5 rješenje te jednadžbe? To znači da bi ja umjesto x pisala 5 plus 4, da li je jednako 10? Pa nije, jer 5 plus 4 je 9, a to je različito od 10. Znači rješenje ove jednadžbe je broj 6.
Znači, kada trebate provjeriti je li neki broj rješenje, onda jednostavno umjesto te nepoznanice uvrstite zadani broj. Evo, u ovom zadatku ćemo provjeriti je li broj 2 rješenje ove jednadžbe. Znači, da li kad ja umjesto y stavim 2, hoću li dobiti rješenje? Pa da vidim. 2 plus 3 je jednako 10. Je li je 2 plus 3 10? Pa nije. 2 plus 3 je 5, a to je različito od 10. Pa kažemo da broj 2 nije rješenje. Na taj način se provjerava je li neki broj rješenje sustava. Uglavnom, svaka jednadžba ima svoj osnovni oblik, a taj oblik je a x jednako b. I kažemo ovakav, sve jednadžbe koje se mogu svesti na ovaj oblik nazivaju se linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom. No, evo malo ću napraviti nam ovdje mjesta. Pa kako bi vam još malo približila što je to jednadžba, evo malo ću si pomoći sa ovom vagom. Ovako. Znači, jednadžbu možemo zamisliti kao jedna vaga i uvijek lijeva strana mora biti jednaka desnoj. Evo i ova vaga je u početnom položaju. Evo na primjer x plus 3 jednako je 5. Ja ću ove brojeve zamijeniti kuglicama. Znači imam nešto što ne znam, ali još tome dodam 3 kuglice. I taj izraz je jednak kao što se s desne strane nalazi 5 kuglica. I sad je to u ravnoteži i lako možemo recimo iz ovoga zaključiti da bi rješenje ove jednadžbe bile zapravo 2 kuglice, odnosno broj 2. Pa i možemo i uvrstiti rješenje, recimo 2 plus 3 je 5. Znači ovakav izraz naziva se linearna jednadžba i uvijek moramo paziti da lijeva strana bude jednaka desnoj. Pa tako i provjeravamo rješenje. Ako dobijete neki broj, pa ako taj broj uvršten umjesto x-a daje jednakost desnoj strani, tada kažemo da je taj broj rješenje jednadžbe.